Danas nam kreće akcija Lige nacija. Mi smo rekli da je nama cilj kroz Ligu nacija, kroz ovih 6 utakmica, napraviti reprezentaciju, napraviti sistem, selekciju za ono što nas čeka, što nama glavna priča, to je kvalifikacija svjetskog prvenstva, ali ta Liga nacija mora imati svoje ciljeve. Neki prvi osnovni cilj je da ostanemo u elitnoj skupini, dakle prve 3 u grupi, i da na taj način izborimo povoljan ždrijeb za kvalifikacije, da ostanemo u prvoj jakosnoj skupini, ali naravno da nama je cilj da pokušamo biti među prve 2 reprezentacije i na taj način plasirati se na završnicu u ožujku četvrtfinala Lige nacija. Imamo dosta problema sa ozljedama igrača. Iskreno nisam očekivao početak sezone da će ovako biti dosta komplicirano, ali evo, znači bez Vide Brozovića, nakon toga Vlašić, pa Juranović, Stanišić, Erlić, Majer, jako puno igrača je otpalo i pitanje situacije i Ćalete Cara i Luke Sučića. Znaćemo danas tu situaciju, nezgodno je, ali mislim da opet ćemo napraviti izbor da možemo prijati pogotovo prvu utakmicu u Portugalu. Važan start, 2 dana samo za treninge, puno tih nepoznanica, ono što smo spremali, pripremali, razgovarali. Sad moramo ipak malo stati na loptu i vidjeti danas uopće ko će biti spreman, zdravi, koji je uopće u stanju da ove utakmice odigra u punom ritmu, pa ćemo danas još odlučiti se da li ćemo još slati pozive, predpozive, kad se okupimo, pa kad imamo cijelo stanje. Evo, neki moj uvod, pa vi izvolite s pitanjima.